Na Mavrincima smo u sedmome kolu gledali svojevrsni 90-minutni trokut turnir. Grobničan, Uljanik i Bura. U prvom poluvremenu doslovno je bila vjetar Grobnička, a u drugih 45 minuta u pulska leđa. A baš sjajna utakmica odlučena je u trećoj minuti sudačke nadoknade uz crveno klupko sreće na stadionu Bebe Haramije. Domaći su od početka krenuli na prednji pogon. Osma minuta ubača i Greda. Tri minute poslije puca Mateo Vukelić, a Matija Kraljević demonstrira prvu u nizu fantastičnih intervencija u okršajima sa crvenim napadačima. 18. Vukelić skida zicer Jakova Brekala, a dvije minute kasnije prvi put prijete gosti, no Edino Curać je 100% fokusiran pa neutralizira opasnost koju je kreirao Radetić. Igrala se 28. kad smo vidjeli sjajan udarac Ivana Babića glavom i Kraljevićev let te loptu izvađenu iz lijevog donjeg kuta pulskog gola. A u 41. Dražen Piličić se sa onim svojim urođenim golgeterskim instinktom nalazi točno tamo gdje treba biti, na 2-3 metra od gola Uljanika, ali Kraljević i to brani. Minutu kasnije prva sporna situacija i veliki protesti domaćih zbog igranja rukom plavih u njihovom kaznenom prostoru. A za rastanak s prvim poluvremenom, dva dobra pokušaja Babića glavom, no na odmor se odlazi s Grobničan Uljanik i Bura 0-0. Grobničani su apsolutno bolja momčad i u nastavku kad igraju kontra vjetra, ali prva opasna situacija ipak je pred Curaćevim golom. Antonio Gračić pokušava s lijeva, ostaje 0-0. Nakon 9 minuta igre u nastavku još jedan sporni detalj. Domaći reklamiraju ruku Domagoja Maksa Jereva, Ivan Marinčević iz Velike Gorice ne vidi 11-terac. U 61. Ivan Golić ima zicer. Lopta ide koji centimetar pored vratnice, a u 62. Marinčević sudi pa, očigledno na sugestiju pomoćnika, poništava vlastitu odluku o najstrožoj kazni za Grobničan. Igrala se 69. kad je Matija Kraljević obranio još jedan udarac Pilčiću. U 73. rutiner Stjepan Jukić vrhunski rješava problem koji su mu napravili Bura i Elvis Trešnjić, a kad je u 90. Kraljević još jednom bio uspješniji od Pilčića, sve je sugeriralo kako će propuhana publika na Mavrincima kući otići ne samo bez veselja zbog pobjede, nego i da su promrzli zbog utakmice bez golova. Ali u trećoj minuti sudačke nadoknade, fantastična i nadaleko glasovita grobnička borbenost, za plod ima jedan korner iz kojeg Robert Brdar vrhunski zakucava loptu pod Gredu dotad svemoćnog Kraljevića. I trenutak odluke donosi erupciju crvene radosti i tri velika boda za momčad Dušana Grujevskog. Teško je bilo igrati po ovakvom vjetru, stvarno je bilo nemoguće, ali mislim da smo od samog početka se nametnuli, mislim da smo uz pomoć vjetra, rekli bi smo prvo poluvrijeme, jednostavno nismo dali Uljaniku da pređe centar, stvarali šanse, to što je njihov golman obranio, svaka mu čast, mislim čovjek je branio danas za 10, stvarno je bilo nemoguće i sigurno da uz to malo se uvukla nervoza, ali rekli smo u stačionici, da pokušamo smiri glave, znali smo da moramo spustiti loptu na pod ukoliko želimo ponovo doći u priliku jer stvarno vjetar je bio sve jači. To smo i uspjeli. Nemam zamjerke igračima, oni su zbilja dali 120% na terenu, stvarno su željeli, htjeli su. Vrlo je teško uspostaviti po ovakvom vjetru bilo šta, ali ne bi mi imao ništa za zamjeriti. Oni su stvarno dali sve od sebe, ali na kraju, kažem opet, zasluženo smo pobjedili. Bilo bi šteta nakon svih ovih šansi da nismo, opet kažem, svaka čast njihovom golmanu, to što je on obranio, to je nešto nevjerovatno, ali ja prije svega moram čestitati svojim igračima na ovakvoj borbi i samo ovako možemo ići naprijed. Uljanik je do 93. imao bod u ruci, ali preko Učke su otišli ipak zasluženo poraženi. Nije ugodno izgubiti u posljednjim trenucima utakmice, ali kažem, mi smo pripremali ovu utakmicu, imali smo stvarno jedan pozitivan moment, došli smo ovdje. Pa su namjerno da pobijedimo, ali vremenski uvjeti su bili takvi da se danas malo nogometa vidjelo. Ekipa Grobničana, odlična ekipa, puno bolje se prilagodila vremenskim uvjetima svemu tome. Na kraju moram reći zasluženo pobijedila, ali od nogometa smo vidjeli jako malo, barem kako ja gledam na nogomet. Da nisu vremenski uvjeti bili drugši, gledali bi sigurno svi puno bolju utakmicu. Ne kažem da bi mi pobijedili, ali bi utakmica bila daleko kvalitetnija, siguran sam. Ovako smo vidjeli što smo vidjeli, malo od nogometa, u svakom slučaju od jednih i od drugih. U osmom kolu čeka nas veliki trećaligaški derbi na zapadu, sudar dva favorita za naslov. Lider Crikvenica protiv zasad treće plasiranog Grobničana.